Binić. Binić, evo prilike, Prosinečki, prevario je Monroe, ali poslužio se rukom. 1-0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev. I sada je sve rešeno. Crvena zvezda je u trećem kolu Kupa evropskih šampiona. A ko bi drugi nego Darko Pančev? 50. minut utakmice. Na stadionu Eimbrox Park Crvena zvezda protiv Glasgow Rangersa vodi sa 1-0 i računajući rezultat iz Beograda 4-0. Za sve je zaslužan Dragiša Binić. Pronašao je Prosinečkog, reklamirali su Škoti igranje rukom. Nije to bilo i Prosinečki je Pančeva uposlio. A vidite kako je centar for Crvene zvezde umirio loptu, kako je prilepio za grudi, spustio na svoju levicu i Chris Woods je bio nemoćan. Crvena zvezda, Glasgow Rangers u Glasgowu 1-0, 50. minut igre.